Na inicijativu gradonačelnika grada Umaga Vilija Basanezea, a na poziv ministra zdravstva profesora doktora Milana Kujundžića, održan je sastanak u Ministarstvu zdravstva Republike Hrvatske vezan za problematiku projekta Interreg Slovenija-Hrvatska Emergency Euroregion. Uz delegaciju grada Umaga sastanku su nazočili ministar zdravstva Milan Kujundžić, pomoćnik ministra Vili Beroš, državni tajnik Željko Plazonić, ravnatelj HZZO-a Lucijan Vukelić, zamjenica ravnatelja Zavoda za hitnu medicinu Istarske županije Gordana Antić te zamjenica istarskog župana Sandra Čakić-Kuhar. Gradonačelnik Basaneze je ministra upoznao s teškoćama stanovnika sjeverozapadne Istre, koji su od prvih bolnica udaljeni više od 100 km, te naglasio značaj projekta koji život znači za pacijente na ovim područjima, naročito u slučaju hitnoće. U otvorenom razgovoru između predstavnika ministarstva Hrvatskog zavoda za osiguranje, grada Umaga i Istarske županije, utvrđeno je da je došlo do propusta nadležnih službi Istarske županije. Naime, stav je HZZO-a da je županijski upravni odjel imao obavezu obavijestiti središnjicu HZZO-a o provedbi projekta, što nije učinjeno, stoga se pristupilo potpisivanju bez suglasnosti HZZO-a, pritom dovodeći u opasnost cjelokupnu realizaciju projekta. Razumijevanjem i voljom ministra zdravstva na sastanku je naloženo da se navedeni problem riješi na razini županija HZZO. Tijekom sastanka predstavnici grada Umaga zatražili su od ministarstva jačanje specijalističke zaštite u Umagu, za što postoji spremnost ravnateljice opće bolnice Pula, doktorice Irene Hrstić, te ustrojavanje dežurstva liječnika obiteljske medicine za građane sjeverozapadne Istre u Umagu. Naime, liječnici iz Umaga vikendom i praznicima dežuraju u Poreču, dok su građani Umaga i Bujštine prepušteni uslugama hitne medicinske službe koja ne stigne adekvatno skrbiti i o svim nehitnim slučajevima. Ministar se zahvalio na inicijativi te napomenuo da je i sam u više navrata pozvao županiju kao osnivača zdravstvenih ustanova da na takav način uredi sustav zdravstvene skrbi na našem području. Nažalost, od strane županije nije bilo sluha niti konkretnih aktivnosti u tom smjeru. Tako je namjera gradonačelnika Basanezea urodila plodom, te ovim putem obavještavaju stanovnike Umaga kao i ostalog dijela sjeverozapadne Istre da se od projekta podizanja zdravstvenog standarda i prijema hitnih i životno ugroženih pacijenata u najbližu bolnicu, odnosno opću bolnicu Izola, uz djelomičnu doradu protokola ni u kom slučaju ne odustaje.